Neću se više rugati. Velid je pošao sa svojim babom na pijacu da kupe voća i povrća. Velidu je 12 godina i već pomaže babi u mnogim kućnim poslovima. Velidov babo je na pijaci svratio kod starog poznanika, kod kojeg uvijek kupuje voće i povrće. Njegov prijatelj je poznat po povjerenju i poštenju. Tuda je naišao jedan čovjek, hrom sa štakama koji je puno šepao. Velice je počeo smijati i upirati prestomu u njega, rugajući mu se kako hoda. Malo zatim, Velid je vidio dječaka sa rukom u gipsu, povezanom oko vrata. Zaključio je da mu je ruka slomljena. Vjerovatno se negdje zapetljao i pao, pomislio je Velid velice narugao i ovom dječaku. Počeo mu se naglas smijati, pokazujući na njega rukom. Dijete je osjećalo nemoć i slabost. Puno ga je pogodilo velidovo ruganje, te je počeo plakati. Kada su se vratili kući, velid je obnašao šepavih od hromog čovjeka. Babo ga je ukorio zbog toga i zaprijetio mu da to više ne radi. U školi Velid je vidio jednog dječaka sa otvorenom ranom na ruci. Približio mu se i htio ga udariti po rani. Dječak se uplašeno udalio. Nekoliko učenika je ukorilo Velida zbog ovakvog ponašanja. U razredu, dok je Velid stajao sa učenicima, počeo je pred njima ponovo da izigrava hromog čovjeka. Jedan učenik mu je rekao, Zašto tako hodaš? kada ti je Allah dao zdrave noge. Velid na to nije imao šta da odgovori. Znao je da je to samo ružno oponašanje i izrugivanje. Ušutio je. Onda su mu se ostali učenici zbog njegove zbunjenosti u tom času nasmijali. Osjetio je da je ružno postupio. Za vrijeme proljetnog ferija Velidov babo je izveo porodicu na izlet Velid je bio radostan. Trčao je uživajući u ljepoti cvijeća, zelenila i prirode. Velid je vidio konja i mlado ždrijebe kako se igraju na jednom proplanku. Mali konjić se je udaljavao od svoje majke i onda bi se približavao trčeći. Velid je uzeo jedan štab i počeo je mahati pred lice malog ždrijebeta izazivao ga je, uznemiravao, a poneki put i udario štapom. Malo ždrijebe se uznemirilo od velidovih postupaka. Malo je trpjelo, a onda mu je nestalo sabura, jer nije bilo naviklo na slično uznemiravanje. Velid je nastavio sa svojim nestašlucima prema malom štrijebetu. Približio mu se i udario ga je jako, što je štrijebeta veoma zabolilo. Ždrijebe se onda naglo zaokrenulo i ljutito velikom brzinom nasrnulo na Velida, kako bi mu uzvratilo na njegov napad. Velid je bacio štap iz ruke i počeo uplašeno bježati u pravcu gdje mu je bila porodica, a onda je naletio na stablo koje je ležalo na zemlji, spotakao se i pao. Ždrijebe se iznenadilo Velidovom padu, te se povratilo svojoj majci da nastavi svoju uobičajenu igru. Velidova ruka, kojom je pao na zemlju, je počela oticati, a i noga, kojom je udario u stablo, se iskrivila. Osjećao je neizdrživu bol, zapomagao je iz sve glasa. U pomoć! U pomoć! Otac je čuo Velidov glas i vikanje u pomoć. Brzo se pokrenuo u pravcu sinovog glasa, kada ga je vidio kako leži pored drveta i ječi od bola. Bilo mu je puno žao. Otac je ponio svog sina, jer Velid nije mogao da se osloni na nogu od bola. Donio ga je do mjesta gdje su ostali članovi porodice odmarali pod jednim drvetom. Porodična radost je bila zamijenjena tugom i žalošću. Otc Velidov je zaustavio jedno auto koje je prolazilo putem, te su požurili u pravcu ambulante da bi ustanovili šta se desilo Velidu. U ambulanti je doktor napravio rentgenski snimak Velidove ruke i noge i ustanovio da se ne radi o lomu, nego da je u pitanju samo otok od pada i udara. Ali je trebalo oboje povezati u zavoj do ozdravljenja i Velid je morao izvjesno vrijeme provesti u postelji. Ostatak proljetnog raspusta Velid je proveo na liječenju i oporavku od povreda. Počeo je da hoda, ali sa štakom. Hramajući sa štakom zaputio se u školu kada su ga njegovi školski drugovi vidjeli kako ide sa štakom šepajući prišli su mu i pitali Šta ti je velit? Je li opet neko izrugivanje i oponašanje? Zar opet imitiraš hromog čovjeka? Zar ti nije dosta da se izruguješ sa povrijeđenima? Velidu su ove riječi bile teške. Shvatio je da je loše ono što je prije radio. Oborio je glavu, sa suzama u očima ispričao im šta mu se desilo. I kako je zadnje dane raspusta proveo u kući. Njegov prijatelj Neđip je htio da od tog slučaja učini da Velidu bude pouka. Pitao ga je, da li sada možeš, Velide, da imitiraš normalno hodanje zdravog čovjeka? Velice udalje od društva. Potpuno je shvatio svoje prethodne greške. Shvatio je da Hrom ne može hodati kao zdrav čovjek. Čovjek koji ima mahanu i bolest u nogama. Normalno je da hoda hromajući, jer ne može hodati drugčije kada je Velid potpuno ozdravio, odlučio je da se više nikada ne ruga onima koji su povrijeđeni. Zahvaljivao je Allahu što je ozdravio i što ga je učinio zdravim i bez mahana. Rekao je, hvala Allahu koji mi je pomagao da ozdravim i koji me obdario zdravljem i učinio mi lik skladnim, bez i kakvih mahana. Allah Čelešanuhu kaže, o vjernici, neka se muškarci jedni drugima ne rugaju, možda su oni od njih bolji, a ni žene ženama drugim, možda su one bolje od njih. I ne klevečite jedni druge, niti se ružnim nadimcima međuzovite. O, ružno li je griješničko ime nakon vjerovanja, a koji se ne pokaju, takvi su pravi silnici. Kur'an, Učurat 11 Zaključak priče Nikada i nikome se neću rugati. Izrugivanje i ismijavanje drugih nije dozvoljena po islamskom učenju. Kada vidim bolesnog i povrijeđenog, trebam reći Hvala Allahu koji mi je dao zdravlje. Trebam proučiti dovu koju je učio Allahov poslanik Muhammed Aleyhisselam. Moj Allahu, od Tebe tražim oprost, zdravlje i trajni oporavak u vjeri. Na Dunjaluku i na hiretu amin